Drage moje, drage moje, dobar dan. Eto nas u još jednoj emisiji Lokalno. Danas ćemo razgovarati o sredstvima Evropske unije, o puno novaca koje treba utrošiti do 2027. godine. Itekako zanimljiv gost u našem studiju. Pa vjerujem da je to puno dobrih razloga za ostati s nama punih 50 minuta. Kako ste već navikli, na početku svake naše emisije saznamo kako nas vrijeme čeka, bez iznimke tako će biti i danas, a nakon toga pogledat ćemo i ostale servisne informacije. Rekla sam da ćemo se danas baviti pitanjima evropskog novca, pa moramo reći da se puno gradi diljem Lijepe naše i Virovitičko-podravske županije, a također i u općini Pitomača. Pogledajmo prilog. Općina Pitomača do kraja godine bit će u potpunosti opskrbljena pitkom vodom. Započeli su radovi na vodoopskrbi Dravske ulice prema Šašnatom polju, vrijedni 3 milijuna i 200.000 kuna. A ovo nama znači jako puno, pogotovo kad se sjetimo, evo na kraju krajeva je prije 4 godine kad je bila predizborna kampanja, govorili smo doći će voda u svaku kuću osim križnice, jer je križnica izdvojena preko Drave i tu imamo određenih problema. Evo ovo je dokaz da zapravo smo stvarno na dobrom putu, da smo puno radili, a i dokaz je da zapravo ide križnicu voda koja je voda ispravna za piće, a ne moramo govoriti šta znači križnica za razvoj turizma. Ja se nadam da ćemo još ove godine imati vodu u križnici. Projekt su sufinancirale Hrvatske vode s 80% iznosa, dok je ostatak podmirila općina Pitomača. Završetak radova očekuje se u narednih 6 mjeseci, nakon čega slijedi i druga faza, vodoopskrba križnice. A mi smo već nominirali drugu fazu na mehanizam za EU fond, mehanizam za oporavak i otpornost, gdje bi povukli značajna financijska sredstva, ukoliko to bude bilo moguće, ukoliko bude prošlo to financiranje, a ukoliko i ne bude, opet ćemo naći mogućnost preko Hrvatskih voda sa izvornim sredstvima da u investiciju zatvorimo jednu zagušenu cjelinu. Za sve stanovnike koji se žele priključiti na vodoopskrbnu mrežu, troškovi će, ističe načelnik Grgačić, biti potpuno besplatni. Svi troškovi su evo obuhvaćeni projektom i zato me to i veseli. Znači samo je dovoljno da zahtjev podnesu prema Vodakomu i sve je riješeno. Znači priključak košta 0 kuna. I na ovaj način sigurno ćemo doprinijeti ono što i treba svako kućanstvo, pogotovo kućanstvo koje je na križnici. Budući turisti koji budu dolazili na križnicu, znamo da se tamo počeo raditi jedan centar za posjetitelje križnica i sigurno da je ovo nužna potreba. Ako je suditi po županijskom planu, na križnicu će uskoro, osim pitke vode, doći i novi most. Tu smo
ishodili sve dozvole koje su bile potrebne i evo čekamo isto tako mogućnost financiranja i prijave mosta preko Križnice na buduće fondove Europske unije. Dolazi nam novo financijsko razdoblje 2021-2027 i ja vjerujem da će se naći prostora gdje ćemo moći i nominirati taj most, a u međuvremenu evo radimo da se dobije i nova skela koja će biti puno bolja nego što je ova sadašnja, da se i dalje skelom i zbog turizma, ali i zbog potrebe stanovnika i da se i dalje skelom prevoze automobili i ljudi koji žive na Križnici. U vodoopskrbnu mrežu u općini Pitomača u proteklih 25 godina uloženo je više od 35 milijuna kuna, a pitku vodu ima 99% stanovništva. Do kraja godine, ako radovi budu tekli prema planu, imat će ju i preostalih 1%. Mnogi među vama jedva čekaju vidjeti našega gosta jer u svakoj emisiji lokalno imamo itekako zanimljive sugovornike, a danas moram reći da mi je veliko zadovoljstvo pozdraviti ravnatelja SAFU-a, gospodina Tomislava Petrica. Dobar dan, dobrodošli. Eto, kad kažem SAFU, odnosno kako se to kaže? Središnja agencija za financiranje i ugovaranje. Što je to zapravo SAFU i koja je vaša uloga? Pa evo, većina svi nazovu SAFU, evo kad bi počeli govoriti Središnja agencija financiranje, ugovaranje programa i projekata Europske unije, onda je to predugi naziv. Znači, mi smo prije nego je Hrvatska ušla u Europsku uniju, smo bila agencija koja je zapravo radila ono što sada svi korisnici rade. Znači, mi smo ugovarali i radove i usluge i sve. Znači, ulaskom Hrvatske u Europsku uniju smo mi postali agencija za strukturne fondove zapravo. Ali ja nisam htio nekako mijenjati ime. Tamo sam prije nekih 5 godina ja postao ravnatelj, jer sam imao sam neki plan i viziju da mi postanemo središnja agencija, da ne budemo strukturni, nego da budemo stvarno središnja agencija, da se većina projekata stvarno ugovara i provodi kroz nas. Projekat kad korisnik, evo, grad Virovitica pripremi, prijavljuje na natječaj koji objavi ministarstvo zajedno u suradnji sa središnjom agencijom, sa SAFU-om, mi taj projekat evaluiramo, nakon, ne znam, 3-6 mjeseci, ovisno o broju prijava, utvrdimo da je projekat spreman za financiranje, odnosno da udovoljava sve kriterije, potpisujemo ugovor i onda 3 godine provodimo projekat zajedno sa korisnikom. U partnerskom odnosu, ali i u onom kontrolnom odnosu da verificiramo troškove, da je to sve napravljeno sukladno zakonu. I onda nakon 3 godine imamo ovako prekrasan dvorac to u Virovitici pored nas. Dobro, to je samo nakon 3 godine, još ćemo mi pričati o tim projektima, ali evo, zapravo naglasiti gledateljima treba da je to jedna agencija bez koje zapravo niti jedan europski projekt ne može proći, sve prolazi nekako kroz sito i rešeto SAFU-a. Vi ste Virovitičanin, međutim, evo, radno mjesto, spomenuli ste već 5 godina u Zagrebu, kako to da ste došli do SAFU-a i kakav je bio vaš, ajmo reći, put u karijeri? Pa ja sam zapravo počeo raditi prvo u Osječko-baranjskoj županiji, nakon toga, nakon 6 godina što sam bio voditelj projekata i zapravo projekt menadžer, projekt asistent, znači sve funkcije u sklopu projektnog tima prošao, sam došao raditi u Virovitičko-podravsku županiju i poslije u Vidru, te evo, prije 5 godina smo dobili ponudu da se zapravo u Zagrebu probamo još veći iskorak napraviti kako bi pomogli da se razvije i naša županija ovdje i da se svi ti projekti realiziraju. Naravno, u dogovoru sa suprugom i sa obitelji smo odlučili na taj korak preseljenja u Zagreb. Nije nikakva bi bila opcija da sad radimo 3-4 dana u Zagrebu pa da se vratim. To kad imate mladu obitelj i malu djecu na koju sam izuzetno ponosan, onda to zapravo nikad niste nigdje. Tako da sam se preselio u Zagreb i uključio u taj dio u SAFU da napravimo jednu agenciju koja neće biti za sve projekte, ali većina projekata infrastrukturnih i velikih. Ja sam ponosan na sve svoje djelatnike i na naš rad, da gdje god se vozimo po Republici Hrvatskoj vidimo, sad nekako prije, to sad bilo prvo ugovaranje, kad smo došli, onda je bilo 1 milijardu kuna ugovorenih, a sad kad gledamo, sve skupa smo ugovorili 42 milijarde i trenutno u provedbi imamo 35 u provedbi, a 7 milijardi projekata smo završili. I tako da od Dubrovnika, i samo kad gledamo našu županiju i cijelu Slavoniju, gdje god dođete vidite table negdje gdje smo mi svojim radom pokušali zajedno sa partnerima, korisnicima realizirati neki projekat, naravno uvijek u jednom cilju što je OPKK, kao mi ga zovemo Operativni program konkurentnosti i kohezija. Temeljni cilj svih tih sredstava europskih su otvaranje novih radnih mjesta i povećanje standarda.
posebice u, evo, u regijama, odnosno županijama koje zaostaju, koje spletom evo, i okolnosti 90-ih i rata zapravo zaostaju za ovim razvijenim dijelom i taj novac je upravo namijenjen da zapravo uhvatimo korak svi zajedno zapravo sa, sa standardom Europske unije, ali i standardom i Zagreba i razvijenih krajeva. Moramo spomenuti da se broj vaših sugovornika ne samo udvostručio, nego i utrostručio od kad ste tamo. Tako je, da mi, evo, mi kako smo došli u stvari 2016. godine u središnju agenciju, imali smo 137 mislim, djelatnika i provodili milijardu kuna projekata, ovo što sam napomenuo. Trenutno imamo 350 djelatnika na koje sam ja izuzetno ponosan i provodimo nekih 1000 ugovora. Kad gledamo brojke, to je evo, 35 milijardi kuna. Mogu biti ponosan što zajedno s kolegama imamo najjači pravni ured, najjači građevinski ured, 200 projekt menadžera, to su znači sve većinom mlađe generacije projekt menadžeri koji su završili različite fakultete i ta jedna sinergija više struka i iskustva znači generira to da mi zapravo evo, pokušavamo i pogotovo u zadnjih godinu dana evo, i ove pandemije sa COVID-om pokušavamo sve napraviti da svi projekti se realiziraju i ponosni smo što nijedan projekat nije zastao. Projekat može imati svoje izazove, svoje probleme, pogotovo projekti u građevinskom dijelu. Nama je 90 projekata imaju komponentu građenja i rekonstrukcije. Uvijek se nađe rješenje u partnerskom odnosu i svi projekti su evo, i realizirani. Dobro, mi smo na kraju operativnog razdoblja 2014-2020. Možemo li se sad malo vratiti unatrag i reći jesmo li polučili zapravo dobre rezultate u tom razdoblju? Onda ćemo naravno ono što bi možda gledatelje još moglo više zanimati, neko novo razdoblje na što treba obratiti pažnju i za kakve projekte će se davati novac. Pa ja sam siguran, iako puno, ali uvijek je to u nekoj sferi politike da nismo uspješni, ali ja mogu se zasigurno reći da smo mi apsolutno uspješni. Znači više od 120% od omotnice, odnosno alokacije sredstava koje smo mi imali smo ugovorili. Ti projekti se svi realiziraju. Upravo tih 120% je da se iskoristi 100% sredstava koje imamo na raspolaganju, plus ovo što će ovu razliku, to će državni proračun još platiti, ali tako i treba napraviti da nam se ne desi 7.13. ono kad smo bili 6 mjeseci u Europskoj uniji, gdje smo imali u nekim operativnim programama, nismo iskoristili sva sredstva koja su nam bila na raspolaganju. To je bio jedan od mojih motiva kad sam ja išao za ovaj Zagreb, da se iskoriste sva sredstva. Ne sva sredstva, nego da se iskoriste i hrvatska sredstva, dodatna sredstva, jer samo kroz projekte se može ostvariti gospodarski razvoj. Uvijek ja kažem treba učiti od onog boljih, ja gledam uvijek Njemačku. Njemačka uvijek upucava silne novce i svoje i europske samo u razvoj, samo u velike projekte i male projekte. Svaki projekat nekom je neki veliki mali, nekom mali je veliki. Samo u jednom cilju da znači gospodarstvo se pokrene. Kad se jednom pokrene gospodarstvo, onda to sve dolazi i onda se uključuju indirektni i poduzetnici i sve. Ali neko mora, država mora biti taj kotač zamašnjak za to sve. Dobro, u kom smislu možemo razgovarati o razvoju gospodarstva vezanom za novce europskih fondova s obzirom na to da evo neki će reći Virovitica, odnosno naša županija gradi dvorce, kakve to ima veze sa gospodarstvom, zapravo ako dobro pratim vaš rad, ono za što se novac daje, vi takve projekte pišete, odnosno pišu lokalne uprave i samouprave. Pa evo ja ću se to onda malo vratiti, evo i na, dok sam bio u županiji u Vidri, evo sa sadašnjim županom i kolega i znači, projekti se moraju pripremati one koje imate. Mi ne možemo tu pripremati tvornicu, ne znam, deterđenata kad ju nemamo. I nemamo kapacitet za nju i nemamo radnu snagu za nju. Ali ono što smo imali, imamo prirodu, imamo kulturu, imamo prekrasne dvorce. Evo, posljednjih 7-8 godina su se uložila velika sredstva u okupnju tih dvoraca, pripremu projektne dokumentacije i zašto je Virovitičko-podravska županija i grad Virovitice najuspješniji. Zato što su na vrijeme i župan s njegovim timom i gradonačelnik sa svojim timom, oni su na vrijeme to prepoznali i na vrijeme su se pripremili projekti. Mi smo sad svjedoci da u nekim dijelovima Hrvatske tek sada kupuju dvorce pa evo, prezentiraju, da ne govorim sad po imence, ali prezentiraju kako će oni u budućnosti nešto napraviti. Tu se vidi kad imate jednu viziju, ko što sad evo, i župan i gradonačelnik imaju, gdje su oni to na vrijeme napravili i sad smo mi to već realizirali. A gospodarski razvoj, kad uzmete sad cijelu županiju, od Pitomače, ne znam, do Orahovice ili do Voćina, svako mjesto, odnosno svaki grad ili općina ima jedan veliki projekat. Znači, imamo od Križnice,
imamo ovaj, u Špiši Bukovici kuću čaja, u Virovitici evo, 10 projekata, imamo u Suhopolju projekat, Čađavici, tamo Noskovačka Dubrava, Porahovica, Jezero, Slatina, Sekvoja koja je pripremljena prije 6-7 godina, dok sam ja još u Vidri bio kad se taj projekat pripremao zajedno, pa imamo u Voćinu Geoinfocentar, Jankovac, tu se vidi jedan plan, gdje se sa europskim sredstvima, to ne malim sredstvima, nekih 670 milijuna kuna, kad pobrojimo projekte na području Virovitičko-podravske županije, uzima ono što imamo. Znači, radi se, naravno, uvijek poljoprivreda, prehrambena industrija, ovdje prioritetni uz drvo, drvni sektor, ali, znači, turizam, vi kad gledate, evo ja gledam sad u Zagrebu, kad živim u Zagrebu, doslovno, evo, svi susjedi čekaju, gledaju vremensku prognozu, svi rade, imaju poslove, neko bolje, neko loše, ali svi čekaju vikend i će iza vikend. Uh-huh. Znači, ja kad ono to vidim, jednostavno, jedno vrijeme se nisam mogao navikniti. Znači, da je nama uvijek bila subota, šta ćeš još raditi? Hoćeš nešto raditi u poljoprivredi ili bašti ili ćeš pomoći nekom kumu, bilo šta. Tamo u Zagrebu zapravo je to, vidi se da su, da je ono nekoliko godina taj razvoj prije došao tamo. Oni jednostavno razmišljaju gdje će ići za vikend. E sad, svi pričaju o Virovitici i Virovitičkim dvorcima, svi pričaju evo, i u Jankovcu, biciklizam, biciklističke staze su sad, ja mislim, i uslijed i korone i svega, ali to će se samo razvijati. I to vam je zapravo gospodarski razvoj. A da bi neko negdje došao, morate mu nešto ponuditi. Šta možete ponuditi? Ljepše nego 4 obiljena dvorca u kojima se može spavati, gdje možete doživjeti to, a opet s druge strane, na to sve se nadovezuje i gospodarstvo. 3 poduzetnička inkubatora. Prvi je poduzetnički inkubator, evo, naš župan Andrović je bio direktor i prvi izgradio prvi, pa onda kroz mrežu inkubatora se proširilo to na još i Pitomaću, Slatinu i Orahovicu. Oni su svi puni. Znači, tu su mladi poduzetnici koji se razvijaju, a razvijaju se zato što su europskim sredstvima u 100% iznosu ti objekti izgrađeni. Tako, s druge strane, kad gledamo, sad sam prošao pored bolnice, znači novi aneks bolnice napravljen, opremljena bolnica, 50 milijuna kuna, to je znači upravo zbog koga? Zbog građana, ali i zbog kvalitete pružanja zdravlja. Jer nije jednostavno, nije isto kad doktor radi u staroj zgradi sa starom opremom i on nije ni motiviran. Ovako, kad on radi, može pratiti trendove, bit će on zadovoljniji, plaće su od doktora iste u Virovitici i u Zagrebu. Ali ako on ovdje isto ima modernu opremu, kvaliteta života u Virovitici zbog velikog grada i malog grada je vjerojatno bolja nego u Zagrebu, onda će on razmisliti da ovdje ostane. Tako da, evo, s tim projektima u svakom jednom segmentu se zapravo radi i razvoj kraja, ali i gospodarski razvoj. Sve je to uvijek povezano sa gospodarstvom. Neko je mora to izgraditi, neko će se na to nadograditi i onda idemo velikim koracima prema naprijed. A ono što je najbolje, ovo sve što se sad napravilo u posljednje 4 godine se napravilo planski s nekom strategijom. A sad nam se otvaraju prilike za duplo ili troduplo toliko da se daljnji iskorak napravi i u daljnjem razvoju. Dobro, evo, ovako slušajući vas moramo zaključiti da se mislilo doista nekoliko koraka unaprijed, da je ta vizija zapravo imala nekakvoga smisla i sad još s obzirom da smo doista županija koja ima itekako bogatu prirodnu i kulturnu baštinu, ukoliko ova brza cesta bude brzo gotova, recimo da vaši kolege iz Zagreba imaju nekih 50-60 minuta za dolazak na ovaj kraj, dakle, nekako mi se čini da bismo se ubrzanije mogli razvijati. Ja sam uvjeren u to i uvjeren sam i drago mi je da se velikim koracima napokon ide u realizaciju najvećeg projekta i najbitnijeg, znači izgradnje brze ceste. Kroz posljednje 2 godine isto sredstvima Europske unije se isprojektirala, znači cijela trasa do Virovitice, upravo kreću radovi sada na čvoru Virovitica, s druge strane se od Farkaševca prema Bjelovaru, tamo je u tijeku izgradnja i siguran sam da neko za 50 ili 55 minuta vožnja automobilom će sigurno izabrati ovaj kraj. Ja kad gledam da svi idu, ne znam, evo, manje gradove okolo i u Zagorju i Žumberak i tamo Samobor, znači jednostavno unaprijed 3 koraka gledate, a zapravo raditi trenutno. Prije nekih 6-7 godina, evo baš sa sadašnjim županom, smo išli u Vilanji. I onda kad smo tamo pitali, Vilanji cijeli se izgradio, a mi smo imali puno projekata prekogranične suradnje, evo i Kapela Dvor, možda najpoznatiji iz prekogranične suradnje. Znači, cijeli Vilanji, 95% turista su stanovnici Pećuha i Budimpešte.
tvrtke, privatni gosti, privatne zabave, događaji, rođendani. Znači, svi su to domaći zapravo. Rijetko ko sad doće neki Nijemac u Vilanje. Naravno, dođu, ali to je pojedinačno ili u nekoj organizaciji nekog događaja. Ali većina turista, to su turisti četvrtak do nedjelja. I oni su se orijentirali na to i Vilanje je, mi kad smo došli, izgleda kao neko naše mjesto na moru. Znači, restorani, kušonice, vina, kazalište na otvorenom, na zatvorenom, kino, sadržaji. Znači, svi živi cijelo mjesto od tog turizma. Znači, mi uz našu poljoprivredu i prehrambenu industriju, znači, drvo nikad ne smije se zaboraviti, naravno drvnu industriju, znači mi stvarno možemo graditi na ovom sat vremena od Zagreba, znači ili od Osijeka na sat vremena, sat i 20 minuta do Osijeka, možemo graditi jedan turizam, taj turizam 3-4 dana, naravno da se zadrže posjetitelji, ali da se i organizira, znači team buildings i poslovni događaj, biciklističke utrke, ali svaki projekat zapravo ima ulogu u toj jednoj strategiji. I cesta za Jankovac koja se napravila u sklopu projekta Parka prirode Papuk. Ta isto cesta je prije kad ste išli tamo, ako pada kiša, onaj šljunak tih 6-7 km, okrenete se i odete. Sad dođete autom gore, dok vi dođete do gore, ljetni i proljetni pljusak završi, popijete kavu, pojedete tamo neki šumski odrezak s medvjeđim lukom i vi zapravo idete dalje, šetate kao da nije kiše bilo. Biciklizam, isto tamo se, baš su mi kolege iz Zagreba rekli da se prijavili na utrku biciklističku na Papuku. Ja kažem, nisam ni znao, nisam baš neki biciklista, ali oni kao dolaze sada na vikend samo na Papuk, ja mislim da je negdje 5.-6. da je ta utrka, oni dolaze tamo 3 dana, spavaju, potrošit će određenu količinu novaca, znači i napravit će jedan turistički izlaz, a zapravo kad gledamo mi s naše strane, to je zapravo gospodarski događaj gdje se neke sredstva su se potrošila, odnosno neko je nešto zaradio. Evo sad me zanima ova naša draga i lijepa Slavonija. S obzirom na to da moramo priznati, vozeći se cestom, kad ste spomenuli i Zagorje i Međimurje i mjesta prema moru, ima tu prekrasnih projekata, stvari. Kako idemo prema Slavoniji? Bojim se da nije tako. Idemo malo progovoriti o tome što nam nude fondovi u budućnosti. Dakle, to je otvorena nova omotnica do 2027. godine. Na što treba obratiti pažnju i gdje je tu Slavonija? Pa ja mislim da Slavonija uvijek treba biti u centru, jer Slavonija je zavrijedila da bude u centru, u fokusu, i projekt vlade, projekt Slavonije, Baranje i Srijema, u kojem ja aktivno sudjelujem također i ponosan sam na to, je pokušalo staviti taj naglasak da se stavi na Slavoniju. I sad kad gledamo nekih 17 milijardi kuna, nije to zanemariv iznos koliko je vlada kroz projekte različite trenutno ulaže na području Slavonije. Gdje god se isto vi, možda su ovi projekti vidljiviji, uvijek je taj Pelješki most najveći projekat, on je najvidljiviji, pa možda se ne vide, ali postoji ovdje puno malih projekata koji su vidljivi i koji čine neku razliku u tom dobrom smjeru. Ja kad gledam sada sljedeće razdoblje, mi smo u sljedećem razdoblju, ja kažem, mi sada trebamo već završavati lako projekte i pustiti ih da idu svojim tijekom, ovo je vezano za 14.20. koje mi zapravo provodimo 23. i mi smo od 1.1.21. u novom razdoblju. Također i plan oporavka je zapravo počeo i se pripremaju projekti, samo treba se definirati do kraja još koji će oni biti odobreni. Mi trebamo se fokusirati isto kao i u prošlom razdoblju, ono što imamo. Mi sve ono što imamo, ako imamo kulturno, prirodno, u tom dijelu nekom kontinentu turizma, mi to sve trebamo isprojektirati i sve trebamo obnoviti. I za sve će se uvijek naći uloga i sigurno. Nama nedostaje kapaciteta, vi sada dovedete tu 3 autobusa turista Njemaca, nemate ih di smjestiti, nažalost. Imamo toliko puno mogućnosti kroz sve te oblike turizma, a nemamo smještajne kapacitete. Zato je čestitam i županu Androviću što je u Suhopolju novi hotel u dvorcu otvorila županija koja je se javila tu, uvijek neko kao zašto županija to napravi. Pa županija bi to, mora biti onaj prvi kotač koji će potaknuti. Kamo sreće da sada još 3, 4, 5 obiteljskih gospodarstva napravi smještaj, i to je ono cilj, da županija bude ta ili grad, kao ovdje i gradonačelnik, da budu ti koji će potaknuti nešto, a onda inercijom razvoja trebaju se onda uključiti poduzetnici, a poduzetnici će se uključiti kad bude komercijalni interes, naravno. Nitko sada nema komercijalni interes otvoriti, hotel u Suhopolju, imati troškove kad nije mu sigurna zarada, odnosno
preveliki je rizik, neće mu niko dati ni kredit. Ali županija kao pokretač razvoja je to napravila i ona će zapravo ovih 3, 4, 5 mjeseci dok to stvarno ne krene, ja se nadam, uvjeren sam korona da će ta priča završiti. Evo, generacije smo koje su to doživjele, nešto što se nikad nije na svijetu desilo i da će sada krenuti i da će svi zapravo htjeti doći, pogotovo ove manje sredine, uživati u odmoru, u prirodi, u zdravlju. I novi projekat evo, koji će sad krenuti, koji je ugovor potpisan sa županom Androvićem, Centar kulture zdravlja u Caboni, u općina Suhopolja, jedan dvorac koji zapravo niko ni ne zna di je. Mi koji smo ono i na početku prije par godina radili, jedno sam odveo kolegice i kolege iz Vidre, pa kao di idemo, dođete jedna šikara, jedan zid. Uh-huh. I sad kad uzmete idejno rješenje, odnosno glavni projekat tog, izgleda kao da ste došli neki ono secesijski dvorac u Americi, negdje na nekom ranču. I cesta koja će se napraviti do tamo, gdje vi zapravo kad dođete kao turist, sjednete na biciklu, možete električno, ako ne možete, niste u formi baš, ili na ovu brdsku i vozite se po Bilogori i okolo. Znači, uživate u prirodi i to je zapravo odmor i turizam. I u tempo života, svugdje se, kažu Zagreb je u petoj brzini, možda Slavonija ili Dalmacija brzina manja, ali sve te brzine, sve to ide, ja uvijek kažem na automatski mijenjač, što sa razvojem će se brzine, svi će ljudi sve više raditi, svi će ljudi htjeti sve iskoristiti vrijeme i vikenda za odmor ili godišnji da se odmore. Jer nije isto raditi, ja kažem, evo, ja kad radim u Virovitici, dođete na posao 15 do 7, ne, pijete kavu, radite, imate svoje radno vrijeme, nekad 8, nekad 10, nekad 12, ovisno o potrebi, a ovi većinom idete 3, pola, 4 već doma. U Zagrebu se tek budite, isto pola 7, imate promet, milijunski grad, dođete na posao 8, pola 9, 15, 9. Već vam je dosta svega, kad ste došli na posao. Da, vi zapravo u autu radite posao, cijelo vrijeme i naravno ne telefonom, nek Bluetoothom i razgovarate, razmišljate šta ćete raditi, poslije taj dan duži je. Znači vi dođete 5 sati, vrtić, pola 6, ručak je u pola 6, znači ono jedan drugčiji tempo života. I zato svi u velikim gradovima ili srednjim gradovima čekaju taj vikend da se malo odmore, da predahnu, da napune baterije i da odu negdje. A neće otići sigurno na proljeće, jesen, na more, dobro, neko će otići ko, ali pristupačnije i bolje za odmor je sada doći evo u prirodu. Mislim, sad je malo kišica pala, pa zrak ne može biti ljepši. Sada uzmete da se malo prošećete, popijete kavu. Stvarno, doslovno, ko da se onako umirujete, smirite. Dobro, sad ste zapravo malo ispričali kako izgleda život u tom velikom gradu. Možda više nije primamljiv nekima mladima koji su htjeli otići iz Virovitičko-podravske županije. Ja kažem, uvijek treba otići probati. Treba steći neko iskustvo, ali uvijek je to dvosmjerno. Sad kad gledate, uvijek neko se dolazi u mirni grad, neko ide u veći grad. Život piše priče, upoznate nekog, podete tamo, evo tako kako sam ja došao. Pa i tu je i ljubav, i posao, i ne znam, 100 objektivnih, subjektivnih razloga odluči gdje ćete živjeti. A kad gledate, ono što je, zašto ja volim projektni menadžment i EU fondove, sve je poznato. Imate natječaj, imate sredstva, pripremate projekt pruge, pripremate projekt bolnice, pripremate projekt poduzetnički pothvat, imate natječaj, javljate se, sve transparentno, prijavite se, dobite sredstva u suradnji evo, sa središnjom agencijom ili sa kolegama, ako ste poduzetnik iz HAMAG BICRA, provedete projekat, imate neki rezultat i svi su u tom krugu, znači, zadovoljni. Tu nema nepoznatih po meni, osim, na primjer, korone koja je, naravno, po sebi sama pandemija. Znači, tu nema nepoznatih stvari previše. I zato je ljepota se baviti projektnim menadžmentom i EU projektima, jer su sve pravila poznaju i zna se, kad krenete, znate šta je cilj za rezultat. Naravno da u procesu projekta od 3-4 godine imate jako puno problema, izazova, ali kad radite, krećete kod kuće, imate izazove sa ili majstorima ili ne znam, sa svojim premišljanjem boja, kako će izgledati, neće. A sad zamislite to kad radite u dvorac u Virovitici ili u Suhopolju ili kad radite novi aneks bolnice, pa oprema, pa treba kupiti opremu, a 150 doktora različitih hoće različitu opremu. Znači, to su sve izazovi u projekt menadžmentu koje vi u projektnom timu morate prevladati. A ono što je najbitnije u svemu, ja kažem, vizija neka, projektni tim i volja da se sve to, znači, iskoristi.
Dobro, slušajući vas ovako, baš mi je palo na pamet pitati vas, vrlo rijetko koristite riječ problem, iako se susrećete s puno problema, za vas su to zapravo izazovi. Na taj način se zapravo lakše gleda na nešto što se možda na prvi pogled čini nerješivo, pa onda ću vas pitati koji su najčešći izazovi s kojima se susrećete u svom poslu. Zanima me, evo, s obzirom da jest Hrvatska, a i Virovitičko-podravska županija jako veliko gradilište, nakon potresa također sve više se gradi. Kako stojimo s građevinskim djelatnicima? Pa evo, to je jedan izazov. Uh-huh. Ali ja kažem, nije se još pojavio ni jedan natječaj da se nisu građevinske tvrtke javile i da niko nije se prijavio i da nije ponudio neku cijenu. Evo, primjerice pruga, sada najveći projekat trenutno u javnoj nabavi, Hrvatski Leskovac-Karlovac, imamo 15 ponuda. Uh-huh. Razumijete? I sad uvijek oni koji su pesimistični, koji vide probleme, a ne izazovani, reći, ma ko će više raditi, nema, ide obnova, idu tri razdoblja, nema građevinskih radnika. Ja kažem, uvijek ima, dok to je onaj indirektni dio što EU fondovi donose. Znači, vi kad imate sredstva, kad ulažete, gospodarski interes, odnosno poduzetnici, vide tu svoju priliku da ostvare gospodarsku djelatnost, da rade. Oni će naći načina i oni će uvijek ponuditi i cijenu i ponudit će radnike. Trenutno jedan od izazova je naravno ova pandemija koja je evo, zapravo pri kraju, ali sada puni efekti se osjete na kraju. Znači, mi sad imamo povećanje cijene građevinskih materijala od iznosa 40, 50, 60%. Mi imamo ugovore, znači sa županijom, gradom, Hrvatskim cestama, željeznicama, koji su potpisani ugovori po jednim cijenama. Naravno da poduzetnik, ako mu sad je predvidio cijenu, ne znam, od 1000 nečega, pa mu to naraslo na 1600 nečega, da on sada više ne može to nabaviti, da nije u minusu. I on traži tu svoje zakonska rješenja i onda mi sad dolazimo u izazove kako to s njima riješiti. Naravno, mi sad to pokušavamo riješiti sa Građevinskim fakultetom, Sveučilištom, Hrvatskom udrugom poslodavaca. To je onaj dio di SAFU mora biti partner svima, da zajednički nađemo rješenja, da opet to bude sve prihvatljivo. Da ne kaže Europska komisija poslije, dobro, prije 6 mjeseci su možda kupili taj materijal po jeftinoj cijeni, a sada je poskupilo, pa sad ugrađuju poskupljuje. Naravno, to je taj balans i uloga SAFO, ono što ste mi na početku pričali. Mm-hmm. Mi moramo tu utvrditi i braniti interes hrvatskog proračuna, odnosno Ministarstva financija i Ministarstva regionalnog razvoja i fondova koje je nama upravljačko tijelo, da nađemo taj balans, da tu sve bude, znači, po zakonu, da sve bude prihvatljivo, a opet u nekom slučaju, ako treba neki trošak da bude neprihvatljiv, da bude neprihvatljiv. Puno je priče o tih neprihvatljivim troškama. Ja kažem, ja kad gledam, kad osobno nešto radite, znači, nije realno da sada dobijete ugovor na 100 milijuna kuna i da vam SAFU isplati 100 milijuna kuna. Znači, možda to bi 98 miliona, 97, nešto će se desiti. Nešto ćete vi sami htjeti promijeniti u projektu od 3-4 godine. Mi ne možemo financirati nešto što ste vi zaboravili ili što se nije Evo, dok sam i sam tu bio, pripremate projekat, onda nakon 2 godine provedbe sad vidite da bi možda mi sami htjeli nešto malo poboljšati. Uh-huh. E, mi želimo to poboljšati. Naručite sukladno zakonu, može to poboljšati, ali mi to ne smijemo platiti. Nego to onda naručite sam plati. I onda tu bude, ne bude više 100 milijuna kuna, nego bude 97 milijuna kuna. I onda naravno ovi pesimisti i zlobni kažu, a izgubili ste 3 milijuna kuna. Nismo mi izgubili 3 milijuna kuna. Mi smo umjesto tih 100 uložili 100, možda i 105, ali nešto smo promijenili zato što nije moguće predvidjeti nekad nešto što će se desiti za 2 do 3 godine. Jer nema smisla nešto napraviti loše i možemo puno bolje napraviti što u konačnici će puno bolje izgledati, dati bolji rezultat, a samo zato što imamo tamo upisano, onda u tim sitnim, ja kažem, postocima, uvijek tu treba naći najbolje optimalno rješenje, a nije uvijek računovodstvo ono koje treba diktirati najbolje rješenje. Dajte mi recite, s obzirom da doista pričamo ne o milijunima, nego o milijardama eura i da se radi o ogromnom novcu i onda percepcije javnosti vjerojatno izgleda tako da su to novci koji negdje cure diljem Hrvatske, tamo gdje možda ne bi trebali biti. Proces kontrole Europske unije me zanima, dakle, nije baš igrati se sa novcima Europske unije. Pa evo, nekako mi uvijek imamo ono izreku SAFU brzi žestok i za sve krivi. Mi jednostavno kontroliramo ko da smo mi naručitelj. Uh-huh. Znači, nas je osnovala vlada, Ministarstvo regionalnog razvoja je nadležno za nas. Znači, mi kad kontroliramo bilo koji projekat, mi uzimamo ko da smo mi naručili. Mi uzimamo dokumentaciju, s tim da mi
sudjelujemo u fazi eksante, odnosno pripreme dokumentacije, da se greške ili izazove preveniramo. Nakon toga, znači, naručitelj raspisuje javnu nabavu, dobija 3 ponude ili 4 ponude, ugovara i ide u realizaciju. Kad potražuje trošak, dostavlja nama te 3-4 ponude, mi ih pregledamo. Ko da mi naručujemo? Svaka greška, zarez, odnosno list, izjava, potvrda, mi ju pregledamo. Ukoliko nešto utvrdimo da nije u redu, mi iznos koji odobravamo umanjujemo za taj postotak, a taj postotak je donijela Europska komisija uredbom, odnosno pravilnikom i smjernicama o financijskim korekcijama. I to je jednako u svim zemljama Europske unije, znači svih 27, sad kak Engle, Ujedinjenog Kraljevstva nema, znači svih 27 članica. Nakon što smo mi to pregledali, prilikom slanja mi sve plaćamo hrvatskim novcem. Nakon slanja u Ministarstvu regionalnog razvoja, Ministarstvo regionalnog razvoja opet pregledava na 1% uzorka. Nakon toga u Ministarstvu financija, koja klikne da ode novac u Europsku uniju pa da se vrati, oni uzmu uzorak, pregledaju i postoji ARPA, Agencija za reviziju u Republici Hrvatskoj, osnovana od strane Hrvatske, a pod ingerencijom Europske komisije, znači koja kontrolira nas po uzorku. To ono kad kažu revizori. Nakon toga, svake 2-3 godine dobijamo, ako Europska komisija utvrdi ili čita ove sve članke, svaki ovaj članak koji piše nešto loše, pa neki naši mediji, da ne ulazim u kvalitetu novinarstva u Hrvatskoj, sve što neko napiše, možda i tendenciozno, to neko pročita. U Europskoj komisiji, tamo u odjelu za Hrvatsku i Sloveniju, svi znaju hrvatski, slovenski, svi to pročitaju. I oni onda nama pošalju. Pošaljite nam, molim vas, objašnjenje tog i tog. Znači, postoji taj sustav nepravilnosti. Europska komisija kad dolazi, ja ne smijem pričati, moji kolege, suradnici prvi ne smiju pričati, priča projekt menadžer, oni procjenjuju stranci, to vam je ko istraga. Bila je prije 1,5 dana, 2. Istraga, oni sjednu s prevoditeljem, pitaju pitanja, ja pogledam, oni odmah znaju da ja utječem na nešto. Naravno, ne daj Bože, kod nas je i ponosni smo na maksimalnu profesionalnost. I oni zapravo to gledaju, nema ni jedne mogućnosti da, ukoliko je nešto napravljeno suprotno zakonu i u direktivama, naši zakoni su usuglašeni sa europskim direktivama, da znači taj trošak prođe, a da nije znači umanjen ili sankcioniran. Tako da taj sustav kontrole, zato je uvijek kažu europski fondovi zapravo su menadžment europskih fondova je onaj koji se treba provoditi u svim izvorima financiranja. Bilo to Svjetska banka, krediti, nacionalna sredstva, vlastita sredstva. I to polako dolazi na to. Znači, kad vi imate gradilište, pa imate podizvođače, pa on nije uveden, pa uvest ćemo ga sutra, dok sam bio voditelj projekata, pa dolaze novi podizvođači, sam nek rade, sutra ćemo papire riješiti. Znači, u ovim slučajima nema, podizvođač ne smije doći dok ne donese određenu dokumentaciju, da on smije raditi, da nije u nijednom sukobu interesa ili u sukobu za isključenje. Prije to, kažem, bilo svega, dok sam ja sam bio 10 različitih tvrtki vam radi, uopće ne znate jeste ih upisali, niste, poslije to vi naknadno upišete i sve je po zakonu. Evo u ovim slučajima ta, znači ja kažem i menadžment, higijena i gradilište, sve mora biti, jer vi nikad ne znate da vam može neko doći. Imam jedan slučaj, evo baš za Pelješki most, službenik, mislim srednje ili visoko rangiran iz Europske komisije, se je došao na more u Dubrovnik i vozio se autom i on je vidio tablu građevinsku sukladno zakonu o gradnji za gradnju Pelješkog mosta. A nije vidio tablu da to Europska unija financira. Znači u roku sat vremena je mene zvalo, 3 ljudi, dobio sam 3 službena dopisa zašto nije vidljivost da Europska komisija plaća Pelješki most. Mi imamo 5 tabli, samo što oni ne mogu shvatiti da Pelješki most projekat je koji je dug most 3 km, pa cesta 30 km, pa obilaznica Stona, to je područje cijelog Pelješca. A on je baš našao na te stranu, došao gdje je samo građevinska, a ovaj zapravo imao 5. I onda, naravno, mi smo imali te slike, jer smo imali kontrolu, pa smo slali Europsku komisiju, pa su oni rekli, aha, dobro, u redu. A to je, na primjer, takav, jedan primjer, baš kontrole, u kojem slučaju možemo biti sigurni da je sve napravljeno transparentno kako je. Naravno da uvijek postoje subjektivnost. Ja sam pitao jednog revizora iz Europskog suda na koji način oni garantiraju da nešto što je dosuđeno u nekoj njihovoj presudi se može primijeniti na sve druge slučaje. A oni kažu, ne kolega, to je sve subjektivno. Uh-huh. A ja kažem onda, kako ćemo mi? A ništa, rekao, radite svoj posao sukladno direktivama, jer nikad ne može revizor koji dođe i pročita, ko da ja sad uzmem sad knjigu od, 150 stranica da čitam, nikada ja neću imati isto mišljenje od tih 150 stranica ko onaj koji ih je pisao, koji zna gdje je zapeo, na kojem poglavlju, pa kakav je izazov imao, tu je stvar. I zato ja kažem, što se tiče revizora i kontrola, mi pokušamo tu biti partner.
Ja želim SAFU graditi na način da bude partnerska organizacija, da kad neko zatraži sastanak da ga dobi danas, sutra, prek sutra, da ne mora čekati mjesec dana i prije nisam ja ni mogao doći iz Vidre na sastanak u SAFU. To nije bilo uopće prihvatljivo da sad ja dođem, obrazlažem nešto. Ne, mi smo kontrole, to je bio jedan moj motiv da to promijenim, da možemo razgovarati o problemu i da možemo mi isto dati nekad stručni savjet, ali zna se, znači dok trošak ne nastane. Kad trošak nastane, kad se neka radnja događa, onda smo mi policija. Onda mi kontroliramo taj trošak i ukoliko imamo neki problem, taj problem mora se sankcionirati, odnosno umanjiti taj trošak. Zašto? Zato što štitimo ovih 35 milijardi kuna. Evo, Mađarska imala prošle godine slučaj gdje su bili blokirani. 8 mjeseci nisu dobijali europske sredstva. Oni sad možda jesu gospodarski razvijenija zemlja i veći su i to sve. A zamislite sada vi da 8 mjeseci Europska komisija ne da ni jednu uplatu Republici Hrvatskoj. Znači, ministar naš bi morao otići izdati ili obveznice ili se zadužiti, neko platiti kamate. Zašto? Zato što smo mi negdje pogriješili ili nismo, možda, naravno svi će pogriješiti, ja kažem i svi koji puno rade, ja radim i pogriješi se, nije tu stvar pogreške, tu je stvar možda nekada tumačenja. Mi smo imali novi zakon 1.1.2017. o javnoj nabavi, pa naravno da je trebalo 4-5 godina da zakon stekne svoju praksu. Državna komisija javnu nabavu imala, znači, tri zakona po kojima je donesala. Neko uvijek nađe neku odluku DEKOM-a koja njemu odgovara. Razumijete? Tako da, ja mislim sad u novom razdoblju i sada u kojem smo, da što se tiče tih problema i izazova vezano za javnu nabavu, da smo mi njih, ja kažem, nekako savladali. Meni je sada, upravo u autu su me zvali korisnici iz Splita, mi sad imamo problem sa državnim potporama i to će nama biti izazov. Znači, mi napravimo studentski dom, evo u Virovitici, prekrasan, svi su možda nikad već, toliko već smo navikli na njega da se ne spominje, ali na primjer sad, da li se taj studentski dom smije koristiti komercijalno kad su tu, ne znam, neki festivali, kad bude rokovo, jel smijemo mi njega cijelog iznajmiti u komercijalne svrhe? Teoretski bi ga smjeli, ali teoretski smo dobili, znači, 100% sredstava za njega, gdje nema elemenata državne potpore, neko tumačenje direktive, na primjer, kaže da 20% se smije komercijalizirati. Sad kad pitate čega 20%? Uh-huh. Je od 20% završnog računa, pa financijski, je od 20% kvadrata, znači nikom tu ne može da to... E tu je ono, dolazimo i mi sa revizorima, isto samo malo rekao, 20%, znači ako smo imali promet 1 milijun kuna, 200.000 kuna smije biti na komercijalnoj bazi. E oni, a ne, a 20% samo spavačih soba i 20% ne računamo unutra restoran u te kvadrate i u tih 20%. I tu dolazi onda do mimoilaženja sa Europskom komisijom, ali evo, ja nekako, moj onako stav je uvijek, ne mora ni u Europskoj komisiji biti uvijek u pravu. Ja jesam za da s njima uđemo u raspravu, da što više budemo tamo i da s njima raspravljamo. I ne, da se nekad ne služimo, da idemo ako treba i na Europski sud. Pa pogledajte, sve zemlje imaju slučajeve na Europskom sudu. Naša tamo sad stalna sutkinja je gospođa Maletić, koja je zapravo prva bila, osnovala SAFU, to malo povežem. I ona isto kaže, ne moramo mi sve prihvatiti. Jedino što nekad nama Europska komisija, kako smo mi mali, a uvijek jači, tlače, onda kažu, ok, ako ne prihvatite nešto, onda vam nećemo isplatiti novac. Uh-huh. To nam se desilo jedne godine i baš sam bio onako i tužan i razočaran, ali nekada, ja kažem, nije život crno-bijel. Nekada treba nešto i prihvatiti, ako ćemo s druge strane dobiti 3 milijarde, a zapravo, poslije kad sam analizirao, popustili smo na nečem od 800.000 kuna, iako smo mislili možda da smo u pravu, a zapravo dobili smo 3 milijarde. A mogli su nas, na primjer, mogli su nam to stopirati. U ovom trenutku, koliko ste rekli, 300 i nešto projekata je... 1000 projekata u provedbi, znači 35 milijardi kuna. Imate li ih sve u glavi? Na koji način spavate? Kako to kontrolirate sve kad vas neko nešto pita? Imamo ove koji imaju novinara. Imamo ove koji imaju probleme. Nekako, ja sam rekao, nekad sam najsretniji bio dok sam se bavio projekt management. Imate sva 3-4 projekta, idete na ponedjeljkom, utorak na gradilište, vodite izvještaj i to sve. Ovako, zapravo se ko ravnatelj bavite samo problemima, odnosno izazovima. Ja, nema problema, po meni problem kad nešto ne možemo riješiti. A u projektnom menadžmentu to nisu problemi koji se nisu rješivi. Znači, vi kad imate gradilište, bilo koja moguća situacija još se nije desila da se nije mogla riješiti. Ok, izvođač radova ode u stečaj, dobro, napravimo završni obračun, uzmemo sudskog vještaka, on kaže šta je napravljeno, nije, napravimo novi natječaj i za 6 mjeseci ili 3 mjeseca uvedemo novog izvođača koji to završi. I tako smo imali 10-20 slučajeva i svi takvi projekti su realizirani. No,
vi se najviše bavite kad negdje nešto zapne. Uh-huh. Zadnji godin dana sam, ja sam rekao, postao, ne znam, taj telefon, mobitel, mail, to doslovno svake ono, minute imate neki kontakt prema vama i to najviše vas to iscrpi, ali to ne čudi, jer u krizi kad država nema novaca, odnosno korisnici nemaju novaca, njima jedino što ostaje su europski novci. Znači, vi nemate sad, ono, proračune su se loše punili prošle godine i sad uvijek još nismo mi izašli iz krize. Nemate novaca. Znači, jedini novac vam je SAFU morao odobriti. SAFU ima kapacitete koje ima. Isto se borimo i sa COVID-om i sa svim, znači, našim izazovima. Znači, moramo isplatiti u tih 30 dana. Onda ne možemo u tih 30 dana, pa korisnik ne može vratiti odgovore, jer građevinski nadzor nije dao objašnjenje, pa mi taj trošak izuzmemo, a on mora račun platiti. Evo, to su ti problemi koji mi nekad ne daju spavati, jer imate neke banalne greške, neko fali neka izjava, nabava 100 milijuna kuna. I sad vi vidite da tu financijski učinak te izjave je nula. Znači, nema utjecaja na nabavu. E sad, to što je to neka tehnička pogreška u postupku nabave, vi bi nju trebali sankcionirati. Ja se borim da takve tehničke pogreške, evo, i sada sa sadašnjom ministricom, ja i zahvaljujem na tom Natašom, Tramišak, smo uspjeli te stvari riješiti. Da ako nema financijskog učinka, da onda nema ni korekcije. Jer mi, ako imamo financijski učinak, ako smo vidjeli pogrešku, onda tu nema ni razgovora. Ja kažem, 99% svih korekcija, izjave se žalbe, mi na 500 žalbi imamo jednu usvojenu i taj koja je usvojena je ona koja zapravo da je dodatno to pojasnimo. Ne zato što mi ne pogriješili smo, nego zato što stavljamo stvarno onu korekciju koju sve druge zemlje i mi smo, ja kažem, došli do toga da stavljamo samo onda kad je to neosporno i kada je to napravljena pogreška. I onda vi ne možete pogriješiti u smislu rada, ako je nešto pogreška, je. Ja ne mogu napisati da nije i nikada neću. Dobro, baš mi je drago zapravo da smo malo uspjeli gledateljima pokazati što radi SAFU, što je to uopće SAFU. Ja vam želim u nastavku karijere što manje stresa i znam da vi morate biti jako objektivni vezano uz cijelu Hrvatsku jer je to takva agencija, ali evo i nek se naša Virovitičko-podravska županija još proljepša u narednom razdoblju do 2027. godine. Ja se nadam da ćete mi do tada još puno puta biti ovdje gost. Hvala vam što Hvala ste vam. Došli. Upoznali smo Tomislava Petrica, upoznali smo SAFU, saznali smo puno korisnih informacija, pa je vrijeme da se zabavimo. A to je naravno naša rubrika Zabavno. Grupa Vatra. Mm-hmm.
kaže pozdrav iz Bjelovara, svaka čast Bjelovare. Ajmo, kaže jedna gospođa, kaže ti smo ljudi, nisu ruke, evo ruke. Da vas čujem, da vas čujem, ako vas nema više od 10 u kućanstvu, da vas čujem kako vrištite, ajde. Ajde, ajde, da čujem tebe. Iz Bjelovara, Beograd. Pogledaj dale, ma pogledaj dale. I malo pomalo ovim poznatim taktovima i notama došli smo do kraja još jedne emisije Lokalno. Hvala vam što ste i danas bili s nama. Doviđenja.